Evo, okupili smo se da bi od gradskih zastupnika zatražili da ne podupru izglasavanje ovog proračuna za 2017. godinu. Naime, u zadnjih 16 godina Milan Bandić na čelu grada Zagreba imao je preko 150 milijardi kuna kumulativnog proračuna grada Zagreba i holdinga, a da pritom nije riješio nijedan bitni infrastrukturni problem ovog grada. Ovdje prije svega mislimo na pitanje gospodarenja otpadom. Jeste dobro, jeste se naspavali? Jesmo. E, to je dobro, zdravlje, dobro? Najbolje.